I tako je tako smo dočekali Ranka Žeravicu koji je bio trener. Već u Napolju 69. proglašen je najboljim centrom Europe. A u SM dvije godine poslije već je i najbolji igrač starog kontinenta. Reprezentativne obveze obavljao je dolazeći iz Provova. Do kraja, 4, 3, 2, 1, kraj. Jugoslavija je pobjedila Sjedinjene Američke Države sa 70-63. U Badaloni, 73. počeo je niz od tri europske krune, koji je nastavljen u Beogradu i Liježu. I sam Krešo bilježio je sjećanja. Finalna utakmica je bio najveći problem. Rusi su tražili psihološka pojačanja na sve strane. Pred utakmicu su predali neke značke Filipincima za bratsku suradnju. Publika je to onako mlako pozdravila jer je vidjela odakle vitar puše. Onda je prezdavljen i Karpov koji je specijalno doletio nakon 5-5 skorčnojom. Dobili smo ih jedva u produžetku 82-81. A u regularnom toku završilo je 73-73. To je bila jedna utakmica živaca gdje se igralo zbilja i teško i napeto i ispod koša je bio rat, vani se igralo gusto. Mi nismo nikako mogli razviti igru jer Rusi nam nisu davali da se baš tako razvijemo. Bili smo ukočeni malo, ali smo opet izdržali i bili smo puni penala naši centri, a kod njih su oni sve na Tkačenka čekali, normalno Tkačenko ispod svoje penala i tada se otvorio put prema pobjedi. Rekao smo, volio je darivati, pa makar i drage medalje. While we were sitting and he says, tell me about the Olympics, tell me about the gold medal, tell me about your championship. And he was so exuberant and excited, as was I. Then he said, Coach, I have something for you. And he pulled out of this velvet box the gold medal and the ribbon. He came over, placed it around my neck and held it there and went back and said, Coach, that looks good on you. I said, oh, this is wonderful. And I took it off and went to give it. He said, no, Coach Whitbeck, I want you to have my gold medal. You are responsible for getting me here. I want you to have the medal. Zasjenio je sve centre toga doba, od Zideka, Aleksandra Bjelova do Tkačenka. Jedan čovjek koji je bio toliko veliki, a zašto je bio najveći? Zato što je igrao isključivo za kolektiv i samo za uspjeh ekipe. Mi smo to tada zvali improvizovana organizacija. Znači, organizovano smo improvizovali na terenu, a pečat toga je te moje generacije od 73. kad je stupila na scenu upravo davao Kreša. Nije moglo se prave taktike jer ni on sam nije znao šta će da uradi. To je bilo stvar inspiracije i zbog toga je to bilo mnogo teško da se čuva. Zato je ostao jedan od najatraktivnijih, ne jedan, definitivno najatraktivniji igrač svih vremena. Reprezentativna karijera s više od 300 nastupa. To nije imao nitko. Igrački se oprostio u Zagrebu, 85. već kao trener reprezentacije. Prva trenerska iskustva stekao je kada je vježbao djevojke u svojoj školi. Nerijetko je poslije praktično bio trener u igri. Vrativši se iz Provova, 73. trebao je biti i trener u Zadru, ali je to prepustio Lucijanu Valčiću. Neobična je bila i njegova uloga u Brestu ili Olimpiji tri godine poslije, jer je igrački pomagao Zadru. Ono što ga je krasilo, bila je vizija, prepoznavanje darovitih igrača u mladim naraštajima. Kasniji razvoj potvrdio je talent Dejana Podiroge, Dina Rađe i drugih.
Tako da me usmjerio na taj košarkaški put i na tome sam mu neizmjerno zahvalan i uvijek ću biti. Tako da stvarno je bio čovjek koji je imao košarkašku viziju kao retko ko, ja bih rekao, na prostorima bivše Jugoslavije, jer vidio je košarku drugim očima, vidio je košarku, da kažem, 5 ili 10 godina unaprijed, i to je ono što ga je najviše krasilo na stranu njegovih ljudskih kvaliteta. Pa ja sam počeo 87. Svi su govorili da je lud, da kako može sa, ne znam, 5 juniora ići u Atenu. On ima hrabrosti staviti nas mlade u ekipu. I čak smo, recimo, zadnju utakmicu za medalju sa Španjolcima smo završili u petorci, ja mislim nas 3. Kad se baš ono odlučivalo. Uvijek je bio pun nekih ideja, od buđenja jutro u 6 sati, tuširanja ladnom vodom do treninga gdje nas je uvijek maltretirao. Bar smo mi tako mislili onda da nas maltretira, u biti kad dođeš malo u godinu onda shvatiš da to nije bilo maltretiranje, nego da bez toga nije išlo. Slavko Trnić i Josip Grdović izmjenjivali su se uz Krešu. No njegove su vizije nerijetko bile neshvaćene. On je želio graditi, drugi su željeli rezultate odmah. Pa Krešo je bio čovjek koji je vukao poteze koje mnogi nisu mogli shvatiti u datom momentu. I trebalo je proći puno vremena da bi, u stvari, neko vrijeme da bi se pokazalo da je u biti vukao prave poteze i da je to bilo ono što drugi nisu mogli predvidjeti. 3 godine pokušavao je podignuti novi naraštaj reprezentacije. Na svjetskom prvenstvu 86. u Madridu s mladim sastavom osvojio je broncu, koja se ponovila i godinu potom na evropskom prvenstvu u Ateni. Ali ni u Košarkaškom savezu Jugoslavije nisu ga razumjeli kada imao hrabrosti dati povjerenje golobradim momcima. Najveći, u stvari, njegov potez trenerski je bio, a u biti u to vrijeme jako neshvaćen, kada je zamijenio reprezentativce bivše države, zamijenio sa golobradim mladićima. A ti mladići su bili Divac, Kukoč, Rađa, Paspalj, Đorđević, a svjedoci smo kako su njihove karijere završile, koliko su oni daleko otišli u košarci i šta su sve napravili, ne samo na nivou amaterske, nego i profesionalne košarke. Za kratkog boravka u Splitu postavio temelje kasnijim uspjesima. A često je bio u Grčkoj, posebice AEK-u. Pokušao je i ondje gdje je najteže, u Zadru. U oči rata, s mnogo gorčine, rastao se sa svojim voljenim gradom i otišao u Atenu. 90. nije otišao na neki način svojom voljom, otišao je na jedan malo čudan, da ne kažemo ružan način. Međutim, Krešo to, kako je otišao, tako i zaboravio. Jer on je otišao negdje krajem ljeta 90. Već sljedeću godinu nas je kao trener i menadžer AEK pozvao na turnir 91. u Atenu, gdje kao da se nije ništa dogodilo. To je bila još jedna njegova od tih veličina, što nije pamtio zlo, što je uvijek bio napraviti dobro. Jednom zgodom, ja kažem, Krešo, pa šta razmišljaš sada od ljudima koji su ti nanijeli u onom trenutku i sadašnjem, gdje ti možeš neke stvari sad vratiti i reći što je stvarnost. On je rekao, ma pusti Pino, dragi Bog će to sve riješiti. Nema smisla da se vraćamo, a Zadar je uvijek Zadar. Ne ljudi koji su meni napravili, nego ostatak onih ljudi s kojim živimo i ti i ja. Politikom se nikad izravno nije bavio, ali kad je mlada Hrvatska bila u opasnosti, čovjek koji, kako kažu, poznavao najviše ljudi na svijetu, iskazao je svoje veliko domoljublje. Svoje zemlje pomogao, uključivši se u diplomaciju. Prvi kontakti počeli su sa predsjednikom Mesićem, a onda je on upotrijebio svoje poznanstvo i svoje veze u Americi i pokušao lobirati na sve moguće načine za Hrvatsku. Kasnije
Naravno, nije mu više padalo na pamet da produži novi ugovor u Grčkoj, za što je bilo puno ponuda. I vratio se u Hrvatsku i stavio se na raspolaganje Hrvatskoj državi. Imao je nevjerojatan broj veza u svim krugovima. Kao mormon, on je imao u vrhu Sjedinjenih Američkih Država velike veze. I to je pomoglo Hrvatskoj u onim prvim godinama njenog osamostaljenja da se shvati koja je situacija u prostoru bivše Jugoslavije. I on se upravo na tome angažirao da se prizna realnost, da se priznaju novi realiteti u ovoj regiji i u tom smislu je pomagao Hrvatskoj da to i svijet shvati. Veliku je brigu posvećivao obitelji, pa je tako jednom iz Atene na dan skoknuo u Zagreb. Posebno moja pokojna mama se s njim jako puno i dugo razgovarala i nije slučajno da je tako jedno druženje završilo jednim sjajnim brakom između njegove gospođe Ljerke i Kreše, odnosno za mene Ljerka i Krešo, i da su rodili krasnu djecu, Anu, Ivu i maloga Petra Krešimira, koji jako podsjeća na njega po mnogo čemu. Iva i Ana, kad bi Krešo došao, s obzirom da je on puno bio van kuće, onda su ga bile željne. I kad bi on ulazio u kuću, jedna bi se obrisila na jednu stranu, druga na drugu, kao pauci. On ne bi mogao ni ručati, ni raditi. Nego stalno je jednom koljenu je bila Iva, jedna Ana. Ništa im nije odbijao i sve što god mogao, svaku želju im je pokušao ispuniti. Uvijek bi našao vremena i za duhovnost. Uostalom, u svojoj crkvi nosio naziv biskupa. Krešo i ja bili smo duže vrijeme već prijatelji. Povremeno je dolazio k meni i u samostan. Razgovarali smo o vjerskim gledanjima, osobito o apokalipsi i o nadi vječnog života, u koji je on živo, ali smireno vjerovao. U studenom je 94. doživio je veliku čast. Nominiran je za ulazak u kuću slavnih, jer je nakon Rusa Sergeja Bjelova imao najviše medalja. 4 sa svjetskih, 7 s europskih, te 3 s olimpijskih igara. 2 puta, 71. i 75. proglašavan je najboljim igračem Europe. 6 klubskih naslova sa Zadrom, 5 s Cibonom, 2 sa Sinodinom, da ne spominjemo sveučilišne. No sudbina je htjela da u 45. godini Krešo oboli od neizlječive bolesti. Ali u bolesti je bio velik borac koji je htio brzo pobijediti. I on je prihvatio upravo tu opciju koja je bila otprilike sve ili ništa. I koliko god je on nježno fizički djelovao, tako kako ga svi poznamo, on je bio pobjednik. On je želio pobijediti u još jednoj takvoj utakmici, takvoj u ovom slučaju životnoj utakmici. I jednostavno je sva svoja vjerovanja, filozofiju, uključivši i taj pobjednički mentalitet, išao je na pobjedu. Toliko je srdačnosti, topline i otvorenosti u sebi nosio taj osmijeh. Darivao je, a u tom svom darivanju, altruizmu i humanosti, i sagorio. Ja držim da je on bio poslat na ovaj svijet da širi oko sebe ljubav, dobrotu, mir, prijateljstvo, humanizam, altruizam. Na kojem god se području ogledao, na svakom je postigao vrhunac, a najviše kao čovjek. Tome kakav je bio košarkaš, svi znamo. Kao čovjek je bio zbilja izuzetna ličnost. On imao tako širok krug ljudi, jer je on jednostavno zračio dobrotom. Taj njegov karakteristični osmijeh na tom dobročudnom licu, on je jednostavno zarazio bi ljude. Jel? Ljudski igrač, veliki igrač, tako veliki igrač, vrlo rijetko se dešava da nema malo i zločestosti u sebi. On je bio nimalo zločest,
a postigao je takve velike da je bio najbolji igrač. To je jedan od rijetkih igrača koji su bez tog ubilačkog, kako mi kažemo, nagona, što vrlo često treneri tražimo, ubilački nagon u igračima, nažalost, o tome se razgovara, on to nije imao u sebi.